Kada je 2016. godine Heda Martina Šola napisala knjigu Marketinška oružarnica, nije ni slutila da će se izučavati čak na Harvardu. Studenti Oxfordova Business College-a nominirali su je za nagradu Najutjecajnija žena na svijetu 2021. godine. Njezinu marketinšku strategiju uspješno koriste kompanije diljem svijeta. U svojoj bogatoj karijeri mogla je birati ponude koje su pristizale sa svih strana, ali izabrala je upravo Hrvatsku kao mjesto za život. Danas u svojoj domovini predaje na nedavno otvorenom švicarskom kampusu kolegi kako brendovi koriste naše mozgove u oglašavanju. Po uzoru na svjetske prakse želja joj je neuromarketing približiti našoj akademskoj i poslovnoj zajednici. Neuromarketing se bavi onim stvarima ispod površine. Znači, neuromarketing ide na dublju razinu potrošača da sazna na subliminalnoj razini što stvarno potrošači misle o proizvodu, što osjećaju o proizvodu, koliko su se emocionalno povezali ili se nisu povezali sa određenim proizvodom. To je ono nešto dokuda seže tradicionalni marketing, a neuromarketing počinje svoju priču. Docentica Šola voditeljica je znanstveno-istraživačkog centra na Oxford Business College-u, gdje smo odradili brojne neuromarketinške projekte. Što više, bili smo prvi i koji smo i objavili i publicirali velike znanstvene radove u top tier znanstvenim časopisima. Autorica je prve knjige o neuromarketingu u Hrvatskoj pod nazivom Marketinška oružarnica. Prijevodom na engleski jezik dobila je veliku pozornost na inozemnim sveučilištima. Od Prince Sultan sveučilišta u Saudijskoj Arabiji do prestižnog Harvarda. Ja se nadam da će institut u budućnosti biti jedan od meritornih institucija koji će postavljati etički kodeks u neuromarketingu. Sva njihova istraživanja objavljena su u znanstvenim časopisima kako bi znanstvena, akademska i stručna zajednica imala pristup novim znanjima i od njih imala koristi. Nada se da će po uzoru na Sjedinjene Države i naša zemlja više koristiti tu disciplinu, koja, ističe doktorica Šola, može itekako utjecati na bolje razumijevanje tržišta, poslovanje i gospodarski rast.